Hello friends, my name is Yuri. Welcome to the new episode of Funny Accounting. Let's begin. Lijep pozdrav, moje ime je Ksenija Černe i profesorica sam na Fakultetu ekonomije i turizma u Puli. U našem prethodnom susretu nabrojali smo i definirali temeljne financijske izvještaje. Danas se fokusiramo na prvi od njih, bilancu, odnosno izvještaj o financijskom položaju, kako se još naziva u novije vrijeme. Bilanca je temeljni financijski izvještaj koji prikazuje stanje imovine, obaveze i kapitala na točno određeni dan koji se naziva datum bilance. Bilancu bi mogli izrađivati svakodnevno te bi se razlikovala u odnosu na dan prije. Razlog tome jesu nastali poslovni događaji koji rezultiraju promjenom imovine, obveza i kapitala, odnosno bilančnih kategorija. Detaljnije će nas kroz bilancu provesti naš Bobi. Prilikom osnivanja društva s ograničenom odgovornošću Movie & Bobby uložio sam 100.000 kuna, što predstavlja kapital društva, njegov vlastiti izvor financiranja. U trenutku osnivanja bilanca društva Movie & Bobby sastojala se od imovine koju je činio novac na žiro računu u iznosu od 100.000 kuna te kapitala u istom iznosu. Bilanca mora uvijek biti uravnotežena. Navedeno proizlazi iz same logike poslovanja prema kojoj imovina prikazana u aktivi bilance mora imati odgovarajuće izvore financiranja u obliku kapitala i obveza prikazanih u njezinoj pasivi. Podsjetimo se što nam je rekla Ksenija o bilančnim kategorijama. Imovina predstavlja sve resurse koje kontroliraš kao rezultat prošlih događaja, a čijim korištenjem očekuješ ostvarivati buduće ekonomske koristi u obliku priljeva novca. Da bi mogao steći imovinu, moraš raspolagati odgovarajućim izvorima financiranja koji se javljaju u obliku vlastitih izvora, odnosno kapitala, i tuđih izvora financiranja, odnosno obveza. Kapital predstavlja vrijednost koju si uložio u poduzetnički pothvat, te se on tijekom vremena mijenja, ovisno o tome koliko si uspješno poslovao. Ako si ostvario dobit, kapital se povećava, dok se u suprotnom smanjuje. Obveze predstavljaju sadašnju dužnost ili odgovornost društva koje ćeš osnovati da postupi ili nešto izvrši na određeni način. Za njihovo se podmirenje očekuje odljev imovine. Nedugo nakon osnivanja trgovačkog društva s uloženim novcem kupio sam kameru, računalo i softver, te mi je na računu ostalo 30.000 kuna. Bilanca društva sada je izmijenjena. Stanje novca na žiro računu je smanjeno sa 100.000 na 30.000 kuna. Razlika od 70.000 kuna uložena je u kupnju kamere u vrijednosti od 30.000 kuna, računala u vrijednosti od 20.000 kuna i softvera, cijena kojeg je također iznosila 20.000 kuna. Izmijenjena je struktura imovine, dok je kapital ostao nepromijenjen. I tako, sad ja imam kameru. Jej! What will Bobby do with the camera, personal computer and software? To begin with, he agreed to make a promotional video about Pula's castle, a fortress almost 400 years old, the small Roman theater, and the underground corridors below. Boo! Хорошо, Бобби.
Pogledajmo sada kako je izgledala bilanca društva Movin Bobby krajem prve godine poslovanja. U prvoj godini Bobjevo društvo ostvarilo je 280.000 kuna prihoda i 220.000 kuna rashoda. Rezultat poslovanja predstavlja razliku prihoda i rashoda. U prvoj godini ostvaren je pozitivan rezultat poslovanja, odnosno dobit u iznosu od 60.000 kuna kao razlika prihoda koji iznose 280.000 kuna i rashoda u visini od 220.000 kuna. Prihodi i rashodi predstavljaju obračunske kategorije kojima su prikazane promjene imovine i obveza koje utječu na promjenu kapitala, osim promjena nastalih izravnim ulaganjem ili povlačenjem uloga od strane vlasnika društva. Dobit se evidentira u pasivi bilance, te s uloženim kapitalom predstavlja vlastiti izvor financiranja. Krajem prve godine pasiva je tako povećana za iznos dobiti u visini od 60.000 kuna, te iznosi ukupno 160.000 kuna. Budući da bilanca mora biti uravnotežena, za isti se iznos povećava i aktiva, u našem primjeru konkretno novac. Krajem razdoblja stanje novca iznosi 90.000 kuna, dok je vrijednost ukupne aktive 160.000 kuna, te je ona jednaka ukupnoj pasivi. Bilanca ima odgovarajući izgled i strukturu koja omogućuje zainteresiranim stranama dobivanje prvih informacija o likvidnosti. Likvidnost predstavlja sposobnost poduzetnika da redovito podmiruje dospjele obveze. Kako bi se omogućio takav prikaz bilance, imovina i obveze se razvrstavaju prema određenim kriterijima. Tako se prema vremenskom i funkcionalnom kriteriju imovina dijeli na dugotrajnu i kratkotrajnu. Dugotrajna imovina je ona imovina koja će se koristiti od strane poduzetnika u razdoblju duljem od godine dana od datuma bilance, odnosno tijekom više poslovnih ciklusa. Čine ju nematerijalna, materijalna, financijska imovina i potraživanja. Kamera, računalo i softver predstavljaju primjer dugotrajne imovine kod društva Movin Bobby jer se planiraju koristiti za produkciju videomaterijala tijekom više godina. Kratkotrajna imovina je imovina za koju se očekuje da će se prodati ili utrošiti u redovitom tijeku poslovanja, primarno se drži za trgovanje i promijenit će svoj pojavni oblik unutar godine dana od datuma bilance, odnosno tijekom jednog poslovnog ciklusa. Sastoji se od zaliha, potraživanja, financijske imovine i novca. Novac na žiroračunu Movin Bobbyja primjer je kratkotrajne imovine. Naime, isti kontinuirano cirkulira tijekom vremenskih razdoblja kraćih od godine dana, služeći kao sredstvo podmirenja obveza, odnosno nabavke potrebnih resursa. Obveze se pak dijele prema kriteriju ročnosti na dugoročne i kratkoročne obveze. Dugoročne obveze su one obveze koje dospijevaju za podmirivanje u razdoblju duljem od godine dana od datuma bilance. Planira li društvo Movin Bobby kupiti studio za produkciju videomaterijala, vjerojatno je da će morati podignuti dugoročni kredit čiji će rok otplate iznositi 10 godina. Navedeno će predstavljati njegovu dugoročnu obvezu. Kratkoročne obveze su one obveze za koje se očekuje da će se podmirivati u redovitom tijeku poslovanja te dospijevaju za podmirivanje unutar 12 mjeseci od datuma bilance. Movin Bobby kredit bi otplaćivao u jednakim mjesečnim anuitetima. Dio kredita koji društvu dospijeva na naplatu u razdoblju kraćem od godine dana predstavljao bi njegove kratkoročne obveze. Zaključno, rezimiramo danas obrađenu temu. Bilanca se sastoji od aktive koja obuhvaća dugotrajnu i kratkotrajnu imovinu.
Nasuprot aktivi stoji pasiva koja se sastoji od kapitala, dugoročnih i kratkoročnih obveza. Bilanca je polazište u upoznavanju poduzetnikova poslovanja, te je stoga njezinoj analizi potrebno posvetiti osobitu pozornost. Do idućeg susreta lijepo vas pozdravljam. Хорошо, Бобби.